Nisam ovdje privremeno, ostajem. Poručuje Hrvatskom vrhu vlasti Europska javna tužiteljica s kojom je premijer ranije bio u sukobu. Razlog je bila ministrica kulture, a što sada Plenkoviću poručuje Koveši? Detalje ima Katarina Brečić. Puna riječi hvale za Hrvatski ured Europskog javnog tužitelja. Oštra prema najvišim dužnosnicima po pitanju pristupa bazama podataka. Obećali ste mi riješiti to prije 2 godine, kaže javna tužiteljica Laura Koveši. I'm not here temporary. My colleagues are not here temporary. We are here to stay. And we are here to do our job. So, until the end of the year, I don't see that access to database is solved. Be sure that I will come back. S ministrom pravosuđa pak razgovarala je o sukobu nadležnosti jer postoje situacije kada nije jasno ide li predmet DORH-u ili EPU. Odluka bi trebala biti na sudu, ne glavnom državnom odvjetniku kako je u Hrvatskoj, smatra Koveši. There are also other member states who have to comply with the regulation. The minister of justice and his team promised that they will look at this issue and let's see if they will solve it or if they will change the legislation. Tu se ništa neće mijenjati. Premijer odmah zatvara vrata njenim željama. Jučer su sjeli za stol, no nije bilo govora o javnoj polemici koju su imali u ožujku. Koveši je Plenkoviću poručila da stvara dimnu zavjesu kada govori da se aferom geodezija ne treba baviti EPO jer se ne radi o EU novcu. Dimna zavjesa je bačena u hrvatski politički i medijski prostor o tome da nešto nije u redu s ministricom kulture. Mi smo ti koji smo pretrpjeli štetu. To je poanta, to je dimna zavjesa. Poanta je da Vrhovni sud rješava pitanje sukoba nadležnosti, predložili su zakonsko rješenje u oporbenom Možemo. Zemljama članicama nekad nije u cilju da EPO nađe da su se sredstva Europske unije trošila mimo pravila ili da su postojale određene nezakonitosti i sigurno onda kad se odlučuje o tome tko će raditi istragu, jest važno da to bude neovisna instanca, a to je sigurno sud. Čovjek koji presuđuje o sukobu nadležnosti podsjeća da se tako radi u većini europskih zemalja. Još jednom objašnjava smatrali da Hrvatskoj ne treba EPO. Ja sam rekao da je taj ured mogao pričekati svojim osnivanjem, tako otprilike više ne znam točno, ali to je sada činjenica koju treba poštivati. Ured Europskog javnog tužitelja, kaže njegova šefica, u protekle godinu dana pokrenuo je dvostruko više istraga i otkrio isto toliko više poreznih prevara.